mjesto po vašem izboru sa 118 glasova. Utakmica Željezničar Široki Brijeg 1-1, Bože Vukoja. Pogledajmo ovaj gol. I prvo mjesto sa 129 vaših glasova, utakmica Široki Brijeg Sloboda 2-0 i Bože Vukoja. Molim Božu da dođe ovdje primiti nagradu, a nagradu će uručiti predsjednik upravnog odbora nogometnog kluba Široki Brijeg, gospodin Željko Vukić. Molim vas, javite se. Pogledajmo još jednom taj najljepši gol po vašem izboru, Bože Vukoja, utakmica Široki Brijeg Sloboda 2-0, 129 vaših glasova.